Dobro vam večer u Otvorenom. Veći dio oporbe bojkotirao godišnje izvješće premijera u Saboru. Zahtijevaju odgovore o aferi INA, poručuju ova vlada ima kontinuitet samo u korupciji i krađi. Andrej Plenković odgovara, oporba je pokazala da je njihov doprinos građanima i društvu ravan nuli. Što je vlada ostvarila u godinu dana? Treba li osnovati saborsko istražno povjerenstvo za INU? Što mogu postići saslušanja pred antikorupcijskim vijećem? Gostima večeras, gospodin Marko Pavić, HDZ. Dobro večer. Gospođa Mirela Ahmetović, SDP. Dobro večer. Gospodin Stjepan Čuraj, HNS. Dobro večer. Gospodin Danijel Spajić, Domovinski pokret. Dobro večer. Gospodine Paviću, evo dakle prvi put da je oporba dijelom bojkotirala izvješće godišnje o radu vlade. Zašto je izvješće baš danas bilo na dnevnom redu? Pa izvješće je definirano i poslovnikom. Žao mi je da je oporba djelomično bojkotirala. Ali meni se čini da je bila situacija da ih je predsjednik vlade pomeo na zadnjem aktualcu, pa da nisu ponovno htjeli izaći i propitkivati rad vlade, a to je upravo njihova uloga. Ali ajmo se vratiti na ono što je bitno rečeno danas u izvješću predsjednika vlade. A to je prvenstveno da politika modernog suverenizma, a to je koliko smo pozicionirani u međunarodnim odnosima, Briselu, donosi dobrobit našim građanima. I u godinama, kada imamo godinu isporuke, kada je napravljen Pelješki most, kada ulazimo u eurozonu, kada nadamo se da ćemo zgotoviti isto tako ulazak u Schengen, imamo rekordni rast. Premijer je najavio da će sutra se podići procjene za ove godine na 5,7%. I on je zdrav. Što to znači? Da je prvenstveno baziran na rastu industrijske izvoza i industrijskom rastu. Uz nova radna mjesta, mirovine, 26 milijardi kuna koje je u zadnjih godinu dana u inflatorni paket kojim građanima i poduzetnicima definiramo, odnosno reguliramo da nema povećanja sve cijene struje, plina i da je benzin relativno u razumnim cijenama, pored toga premijeri najavio neke nove mjere. Prvenstveno minimalna plaća raste na 700 eura i ono što bi svakako istaknuo, 311 tisuća naših osnovnoškolaca dobiva topli obrok, od kojih je 80 tisuća socijalno ugroženo, odnosno u riziku od siromaštva, koji si bez obzira da li te škole imaju ili nemaju restoran, ne mogu omogućiti topli obrok. Vratit ćemo se još na dijelove govora. Idemo pogledati zapravo zašto je oporba dijelom danas bojkotirala, ali i što su rekli socijaldemokrate, zašto su ostali u sabornici. Premijer i ova vlada nemaju za nas nikakav legitimitet dokle god ne organiziraju parlamentarnu raspravu sa svim ministrima, uključujući i premijera, o aferi INA i dok ne podrže istražno povjerenstvo za aferu INA. Čvrsto premijer žmiri pred činjenicom da imamo aferu svih afera, da imamo aferu vezanu u INU, da ju on pokušava da bilo koje načine zatvoriti, ono što poruku i što mi poručujemo neće ići. Mi smo kao čvrsta oporba pokazali što o radu vlade ne u proteklih godinu dana, već u mandatu ovoga premijera mislimo. Nije dobio prolaznu ocjenu za svoj rad, jedva prolaznu ocjenu ova vlada i premijer dobivaju samo za samo održivost na vlasti. Gospođa Ahmetović, zašto je SDP ostao van sabornice? Pa mislim da je o tome nešto danas komunicirao i predsjednik SDP-a Peđa Grbina. Naprosto ja mogu ponoviti, mi nismo htjeli dati legitimitet premijeru koji ne poštuje institucije Sabora do te mjere da se evo već drugoj sjednici antikorupcijskog vijeća nije odazvao, jer naprosto izbjegava odgovore na pitanja koja se tiču, ja bih rekla, i nacionalne sigurnosti ove zemlje. Radi se o tome da se obruč steže, radi se o tome da se ova afera oko pljačke INA-e u iznosu od tek milijardu kuna, koja je samo kap u moru pljačke koja se događa u okviru te kompanije već desetljeće, sigurno, ako ne i duže, zapravo približava onim glavnim akterima. Ja bih rekla, već se približila i posve jasno tko je glavni akter
ovakve izdaje nacionalnih interesa, a koja je epilog dobila stavljanjem potpisa na memorandum od strane Tomislava Ćorića, a po uputi i jasnom nalogu Andreja Plenkovića. Gospodine Pavić, dakle, razgovarati u ovo vrijeme, kada ovakva afera trese zemlju, kada premijer sipa takva obećanja o gradnji ne samo Maksimirskog stadiona, nego svih stadiona u državi, o zabrani rada nedjeljom, o plaćanju po jednog obroka dnevno u osnovnim školama, što smo mi tražili inače moramo prije 3 godine. Dakle, INU je otkrila vlada. A ne želi reći niti riječ o tome koja je uloga vlade čemu u krađi u INI, onda zaista sjednice. Znamo kakva je legitimnost te vlade i čime se ta vlada ima za pohvaliti. Hvala vam, gospođa Ahmetović. Dakle, ono što je tu vrlo bitno reći. Prva stvar, aferu INE otkrila je vlada, ministarstvo financija. Drugo, banke su na osnovu zakona koje je ova vlada donijela. Druga stvar, Sabor je donio zakon. Sabor je donio, ali vlada je predložila. Druga stvar, novac je na zaštićenom računu. Treća stvar, premijer je jasno rekao da nije sretan sa sustavom upravljanja njime, da se model mora apsolutno mijenjati. Ova saslušanja su nelegalna. Nisu matično radno tijelo i odbor za Ustav i Poslovnik jasno rekao da nisu. S druge strane, premijer ima obvezu poslovnikom koji je rang zakona sudjelovati i dati izvješće, godišnje izvješće o vladi. I na kraju, ko dolazi pod to povjerenstvo? Pa mislim, sramota je da se zove USKOK-ove osumnjičenike, ljude koji su bacali mobitele u Savu, ljude kojima su našli milijune kuna u autima da ih se zove. Drugi, da je danas gospodin Majer, koji je bio 10 godina u INI. Šta se tada nije bunio? Znate koliko je on dobio naknada? 12 do 14 milijuna kuna je on dobio naknada. On je imao 12 do 14 milijuna kuna da danas bude tamo jer se politički želi aktivirati, bilo u Mostu ili kod gospodina Vanđelića, a sramota je da SDP drži tu štangu i dvije rečenice, gospođa Ahmetović, pa ostali predsjedniku goste. I da ovo ovakav da ovakav igrokaz koji je oporba pokazala, pokazuje njezinu slabost, a to će građani procijeniti, jer i HDZ i premijera Plenkovića upravo daju ankete najviše podupru. Koliko je vjerodostojna tvrdnja gospodina Pavića da je ovo ilegalan način sazivanja? Dozvolite. To je rekao odbor. Hoćete vi razgovarati sami sa sobom? Ne, izvolite. Hvala. Dakle, koliko je nelegalno sazivanje sjednice antikorupcijskog vijeća, govori činjenica da je HDZ svog člana, imenovanog člana, dakle najnovijeg žetončića kojeg imaju, Hrvoja Zekanovića, poslao danas na antikorupcijsko vijeće, naravno kako bi uzurpirao vrijeme i vrijeđao čovjeka koji je došao objasniti ljudima na koji način se vrši korporativno upravljanje u INI. Koliko je vjerodostojan gospodin Pavić, govori činjenica da je ponovio riječi, paušalne riječi gospodina Zekanovića, sipajući tu nekakve podatke od, vi ste čak i povećali 12 do 14 ili 10 do 12 milijuna kuna. Gospodine Paviću, nemojte vikati. Prije svega, zašto ste tako nervozni? Zato što vam se steže obruč oko premijera? Zbog toga? Jeste došli tu raditi isto ono što je gospodin Zekanović prošli put bio raditi? Ono što mi komuniciramo je što vlada radi, a da vas, da ste vi bili, bacali ste pre LNG, ne bi Hrvatska danas imala ni problem. Bravo, dobro ste naučili lekciju. Dakle, premijer vas svaki put posjedne i kaže vam šta trebate govoriti. Nije nas ništa prosjedno. Kao vrsnog stručnjaka u LNG terminalu, da mi kažete jedan demanti. Niste rekli da li kopneni ili morski. Ajmo jedan demanti. Hvala, nije duel. Gospodine Pavićiću, hvala vam. Da je vaša vlada brinula u LNG terminalu, onda bi od početka izgradila kopneni kao što sada najavljuje. Jer joj je sad jasno da je trebala u startu napraviti kopneni. Niste čudi me da vas zanima LNG terminal koje ne znate ništa. Završite, molim vas, ovu diskusiju za sekundu. Imamo još emisije. Naravno. Broj, odnosno na 6 milijardi kubika. Kada smo mi to predlagali, onda im je to bilo preveliki kapacitet. Gospodine Paviću, uključite se, možda ih nadglasamo zajedno. Gospodin Pavić misli da je na sastanku HDZ-a. Gospođo Ahmetović, za sada kraj. Hvala vam lijepa. Gospodine Paviću, Domovinski pokret je odlučio ostati u sabornici. Zašto? Hvala vam što sam dobio riječ. Domovinski pokret je bio i na antikorupcijskom vijeću, a bio i u sabornici. Jer nam je to bila izuzetna prilika da možemo kritizirati rad Andreja Plenkovića i njegove dosadašnje vlade
I bila nam izuzetna prilika da možemo ponoviti ono što govorimo već tjednima u javnom prostoru, a govori kod vas bar dva puta zamjenik predsjednika Mario Radić, da imamo povijesnu priliku da vratimo upravljačka prava INE u svoje ruke. Znači, danas je to u nekom intervju jednom tjedniku potvrdio i predsjednik Vrhovnog suda. Što se tiče premijera Plenkovića, vlade i ovog hvalospjeva, ja samo mogu reći i odgovorno tvrdim za ovim stolom da su oni od Hrvatske napravili društvo prosjaka. Znači, mi smo država koja je ekonomski istjerala gotovo 500.000 svojih stanovnika, preko 55.000 djece, a moramo znati da bogatstvo svake države na svijetu čine ljudi. Mi svoje tjeramo i onda uvozimo radnu snagu koju možemo platiti, a svoje ljude koje smo istarali van nismo mogli platiti. Ovo što gospodin Pavić govori o plaći od 700 eura, pojdite u bilo koju razvijeniju zemlju u EU pa ćete vidjeti kolika je minimalna plaća. O čemu mi pričamo i šta mi ljudima nudimo, osim što rasprodajemo sve što je od nacionalnog interesa za Republiku Hrvatsku i ekonomski tjeramo svoj narod. Popis stanovništva je svakom koji je išta zna u ovoj državi pokazao gdje se mi trenutno nalazimo. Mi smo ekonomski potonuli i demografski smo potonuli. I mi trebamo svi upregniti svoje znanje i pokušati vratiti državu na put na kojem bi ona trebala biti. Ona treba biti dobra država. Za nju je izginulo 17.000 najboljih što je Hrvatska imala. Tu su svi zaboravili, tu više niko ne cijena. Gospodin Čuraj, evo gospodin Spavić je otvorio pitanje povećanja minimalne plaće 700 euro. Gdje smo i tu u okvirima Europske unije? Vi ste iz Ministarstva financija. Pa dobro, mislim da generalno gledano prosjek, naš BDP je rastao sa 61 na 70% prosjeka Europske unije, da polako se približavamo i dižemo sa, istina i Bog, dna Europske unije. Dakle, kada gledamo, sad smo treći od ozdola po nekim parametrima, sigurno je da u sljedećih nekoliko perioda sigurno ćemo što i napredovati dalje, što naravno jednu ruku može onako izgledati pesimističnije. Međutim, trebamo se sjetiti da smo među 27 ili 30, kad gledamo u Europi, najrazvijenijih zemalja u kojima se najbolje živi. Onda bolje biti i pred kraj najboljih 25-27 u svijetu, nego ne znam s kime da se uspoređujemo. S te strane, zapravo tu ne moramo mi ništa pucati previše brojki. Dakle, ljudi, generalno standard raste. To je nedvojbeno. Naravno, ne raste možda onim tempom koji bi mi svi htjeli. Ne raste možda za sve jednako, ali generalno to su nepobitne brojke da standard raste i to ne samo što se tiče i rasta BDP-a prošle godine, ove godine, ne kreditno rating, sad to niz tih nekih pokazatelja s kojima možemo mi to tumačiti, koji su nepobitni. Generalno, ljudi bolje žive danas nego što su žili prije 20 godina, prije 10 godina, ne prije 5 godina. Ono što je naš cilj i generalno ono i što ja ovako uvijek pred sebe stavim je da uvijek stižemo to puno brže i taj rast ide puno brže nego što ostali odmiču. I to bome se uspjeva. Gospođa Ahmetović, 700 eura rast minimalne plaće. Da, pa gledajte, podaci se mogu uvijek prikazati ovako ili onako. Čak i s činjenicom da nisam bila na sjednici Sabora kada je premijer izlagao svoje izvješće, pretpostavila sam da će on naravno prikazati podatke onako kako to njemu odgovara. Pa primjerice, imate slučaj gdje premijer govori o prosječnoj isplaćenoj mjesečnoj neto plaći u srpnju ove godine koja je iznosila 7576 kuna i govori o tome kako je ona rasla, pazite, u proteklih 6 godina, iako govori o izvješću samo za ovu godinu. Međutim, ne spominje to da je ta ista plaća pala u realnom iznosu. Dakle, govorim, on predstavlja pred građane nominalni iznos plaće, ali ne govori da je ista ta plaća realno padala u odnosu na plaću isplaćenu u 7. mjesecu prošle godine. Zbog čega? Zbog inflacije. To vam govori upravo u prilog tome da se ova vlada nije potrudila da omogući građanima da ove godine imaju mogućnost sa svojom plaćom kupiti jednak broj, barem jednak broj proizvoda ili čak i više proizvoda nego li je to mogla učiniti lani. Kada govorimo o generalnoj ocjeni stanja, statusa Republike Hrvatske, s kim se uspoređivati? Ja mislim da je u redu da se uspoređujemo sa onima boljima od sebe, a da nagledamo one koji su gori od nas.
A kada govorimo o tome što generalno misle stanovnici Banije, recimo, o tome kako oni danas žive u odnosu na prije 5 godina ili prije 3 godine, mislim da žive puno, puno lošije, jer nismo čuli ni u izvješću vlade Andreja Plenkovića danas što je to učinjeno za Baniju i kako misli objasniti činjenicu da neki ljudi na Baniji žive u kontejnerima već 3. zimu. Dakle, Paveću, nije baš obnova na Baniji i Banovina i Zagreba bolje nego što je bio prije 3 godine. I obnova i Banovina i Zagreba relativno malo je danas bila nazočna u izvješću vlade. Zašto? Ono što moram prvenstveno reagirati, složio bi se s kolegicom da različito brojke možemo prikazati, ali brojke rasta minimalne plaće u SDP-ovoj vladi i u HDZ-ovoj vladi jasno govore. Vaša vlada je imala godinu kad je digla minimalnu plaću za 11 kuna i 37 lipa, ako se dobro sjećam. Ove godine dižemo je za 470 kuna, skoro 500 kuna. Minimalna plaća dolazi na razinu 55% prosječne plaće, kad je vlada Andreja Plenkovića došla, preuzela od vlade Milanovića 38%. 4 tisuće radnih mjesta. Slažem se s gospodinom Spajićem oko demografije, zato smo i imenovali kod država i stavili resor demografije, ali kad se usporedimo sa ostalim zemljama koje su izgubile 20 do 25% stanovništva, to što smo 10 godina kasnije ušli u Europsku uniju, koštalo nas je rasta, ali dobro bi te bilo da nije toliko ljudi da izašlo. Da budemo iskreni, sve zemlje koje su ušle su imali odljev, tako. Ali je pitanje kad će se početi vraćati što prije, jer se ljudi počinju vraćati. Ali 61 do 70% raslo, mi smo sad na 70% prosjeka BDP-a Europske unije. Da smo 10 godina ranije ušli, možda bi sad bili na 80%. Gospodine Spajiću, što bi motiviralo ljude da se vrate natrag u Hrvatsku? Pa ja sam to govorio u par navrata, da bi jedna dobra mjera bila, za što nam treba između 7 i 8 milijardi kuna u proračunu, da godišnje svako maloljetno dijete u Republici Hrvatskoj ima dječji doplatak od 800 kuna. Da to bude njihovo pravo, ne socijalna kategorija. Kad vi spomenete taj iznos, vama svi kažu, znate vi što je 8 milijardi kuna. Ja vam kažem da to ministar Beroš sprži doslovce za godinu dana napravi dug u Ministarstvu zdravstva. I to se čini uvijek kao normalno, što mi moramo sanirati taj dug, s tim da nam se kvaliteta zdravstva, da se razumimo, nije poboljšala. Znači, mi non stop rasipamo novac i zadužujemo se vani. Nedavno sam u jednoj emisiji rekao da bi bilo ključno donijeti zakon da se država više ne smije zadužiti dok se to ne odobri u Saboru. Da se točno vidi tko je od nas digao ruke za zaduženje i za šta je otišao taj novac kad smo se mi zadužili. Jer mi se non stop zadužujemo, mi industrije nemamo. Mi, znate šta mi izvozimo? Obrazovani ljude van. Nama su ostali umirovljenici koji jako teško žive. Ja ne znam, gospodine Paviću, kad ste se vi zadnji put spustili među ljude? Jel vi znate da je 2 kilograma svinjetine preko 100 kuna? Znate koliko ljudi, koliko umirovljenika ima ispod 2000 kuna? Podite među ljude, ljudima su suze u očima kad izlaze iz trgovine. Svjesni smo. Zato je vlada u ovom svjesni paketu upravo šta ste digli umirovljenike? 6% dok je inflacija 20. Kuna. Pa gospodine Paviću, i vi, ja mirovine znam da su rasle 30%. Svjesni smo da su mirovine male, ali radimo maksimum da se povećaju. Ukupna masa mirovina u proračunu je 44 milijarde kuna. Za 800 kuna su rasle prosječne mirovine. Svjesni smo da su male, ali zato je isto tako bio i COVID dodatak i mirovine minimalne su rasle, rasle za 3%. I isto tako uveli smo 27% mogu dobiti obiteljske mirovine, dakle mogu uz svoju mirovinu raditi do 4 sata i primi 27%. Puno brojke, gospođa Ahmetović i gospodin Čuraj. Jedan konstruktivan prijedlog koji SDP zaista predlaže već jako dugo, čini mi se pa oko godinu dana, dakle u 3 navrata smo predlagali u svom paketu da se mirovine usklade sa inflacijom, odnosno da umirovljenici sa svojom mirovinom ne gube kupovnu moć kako inflacija raste. Dakle, HDZ uporno to odbija i evo izdaje mjere koje nisu nedobrodošle. Naravno da je svaka pomoć umirovljenicima... Dozvolite. Ne, nisu snažnije. Inflacija ih je već, inflacija ih je već pojela, gospodine Paviću. Vi niste umirovljenik. Možda mislite na ovog umirovljenika koji ima 500 milijuna kuna na računu i možda još kojih umirovljenika koji također posredstvom HDZ-a koji krade 60 milijuna kuna putem korupcije, 60 milijardi kuna putem korupcije godišnje, omogući nekim odabranim umirovljenicima da imaju takve milijune na računu. Međutim, prosječno umirovljenik nema. I čemu takvo odbijanje konstruktivnog prijedloga da se mirovine, rast mirovina usklade
vlade sa rastom inflacije, pa kako bi mirovina bila vratila upravo taj rast. Mirovinska reforma je išla u korist. Ne, gospodine Čuraj, može li se ovo provesti? Mirovine, 100% indeks. Sad ne znam za ovaj prijedlog za demografiju, ne znam zašto 800 kuna, zašto ne 1000, ne znam koji su vam tu izračune bili, ja meni nekako 1000 ljepše zvuči. Pa dobro, ali imate 10 milijardi? Ja bi to, pa ne znam, ali imate vi 8? Pa imamo, evo, Biroš i svake godine zavrne. I onda ćemo gledati pa da ljudi umiru na ulicama zato što neće dobiti zdravstvo skrb, neće biti za lijekove. Pa radili ste ja rebalans proračuna. Vjerojatno je to vaš prijedlog. Pa sustavite ruku u zaskrbu, gospodine Čuraj, o čemu vi pričate? Dobro, mislim, tako paušalno samo bacate pa vas zato pitam. Pa nije paušalno, će biti dugo u zdravstvu 7 milijana. Što se tiče usklađivanja mirovina, dakle, tu je taj gap, odnosno što ide 6 mjeseci nakon, što se gleda u korist onoga što je raslo više. Ako je inflacija veća, onda se usklađuju u odnosu na inflaciju, a kada nam je inflacija bila zadnjih godina i negativna, imali smo deflaciju... Ali ne u 100%-nom iznosu, 70%. Pa gospodine Čuraj. Da, ali imali smo prije godinu dana deflaciju. Šta bi onda radili da imamo tako? Onda bi imali manje mirovine. Gospodine Čuraj, rekla sam od početka rasta inflacije na koju sam upozoravala od 15.9.2021. godine, na što su mi se smijali. Gospodin Čorić se na to smijao. Dakle, ja sam upozoravala na aktualcu, pitala što vlada misli učiniti. Samo je razlika između 70% i 100%. Vi znate kolika je to razlika. Vlada uporno odbija uskladiti mirovine sa inflacijom. Da, ne znam zbog to što čega, vi sada, ako čini sve za umirovljenike. Ako ja mogu samo, sad mi ovdje govorimo o razlici ne 70%, nego 100%. Koliko bi to bilo na stvarno povećanje? Znači, tu sad, da to predočimo plastično, znači, bi da, na da se gleda na inflaciju, da se ne gubi kupovna ovo što moć je bilo sad pa neto, 6%, vam. Neto. Ovo što je bilo 6%, bilo bi 7,5%. Gospodine Čuraj, nije neto to rješenje plaće problem. Vam su vam danas manje kupovne moći nego što su bile prije godinu dana. Znači, jednako tako ali, dobro, i mirovine, ali, dozvolite. Ako mogu samo, znači, mirovinski sustav se ne radi ad hoc, pa sada kako neko gleda u kristalnu kuglu, sad je ovo pa ćemo mijenjati ga za 3 mjeseca ovako, a sutra kad opet bude deflacija, onda ćemo brže bolje gledati da se raste prosječna plaća. Pa mislim kako, da donosite izvanredne mjere za sve, znači, tako možete i za umirovljenike, znači, ili su oni niža kasta, meni to stvarno nije jasno. Apsolutno, ide dodatak. Evo sad isplaćen 1200 kuna. I da vam vrijeme, dragi gosti, imamo još jednu izjavu spremnu. Sa manjem mirovinom. Dakle, pogledajmo. Kupujete ih, gospodine Čuraj. To je ovako manta kupujete. Gospođa Ahmetović. Idemo pogledati još što je bilo danas u Saboru, preciznije što je govorio premijer Plenković. Ovo izvješće danas želim rezimirati sa 3 nove poruke. Poruke o 311.000 djece koje će imati plaćen obrok u školama od 1. siječnja, odnosno početka 2. polugodišta, sa minimalnom plaćom koja će biti 700 eura bruto, sa reguliranjem rada trgovina nedjeljom, sa nastavkom ozbiljne reforme zdravstva, sa daljnjim ulaganjima u obnovljive izvore energije i energetsku samodostatnost, te dogovorom da svi zajedno omogućimo da prosječne plaće do kraja mandata ove vlade dođu na razinu od 8.200 kuna. Zahvaljujem onim zastupnicima iz oporbenih stranaka koji su ostali, poslali su važnu poruku time, a ovi drugi koji nisu bili su paralelno pokazali čime se bave, što im je bitno, koji su njihovi prioriteti, ali onda na kraju kad se sve to slegne, pokazali su domete, doseg i u konačnici konkretan doprinos hrvatskim građanima, hrvatskom gospodarstvu, hrvatskom društvu, koji je doslovno ravan nuli. Gospodine Paviću, tema koja je isto tako aktualna veže se na ono čemu smo razgovarali, a to su plaće. Sindikati su u tijeku su pregovori, sindikati su odbili ponudu vlade. Vi ste bili isto tako svojedobno kada ste bili ministar u poziciji pregovarača. Prijete štrajkovima. Što ako izađu na ulicu i zapravo hoće li vlada sada izaći u susret sindikatima? Pa vidjeli smo da je danas izašao i novi paket koji je vladina strana komunicirala, vrijedan 4,2 milijarde kuna. Prema tome vlada je svjesna isto tako pitanja inflacije, isto tako da treba izaći u susret. Naravno, svih 13%? Naravno, sukladno mogućnostima, a mogućnosti su generirane prvenstveno kroz taj zdravi rast od 5,7% rasta gospodarstva. Ono što je na stolu, što je vlada danas stavila, 4% od 1. listopada, 2% od sljedeće godine, povećanje božićnica i regresa. Pozivam isto tako sindikate da razmotre ponudu. Vjerujem da će kroz sljedeće runde pregovora se doći do dijaloga kako bi se izbjegla socijalna fraktura. I cijelo ovo vrijeme ova politika koju premijer vodi
ide ka to da smanjuje podjele u društvu i da izbjegnemo socijalnu frakturu. Znamo da je sljedeće godine možda recesija, ali velika su sredstva. Dokud treba ići sa pregovorima sa sindikatima? Dokud dođe? Samo da komentiram, molim vas, gospodina Plenkovića. Znači, ovog čovjeka kojeg ste malo prigledali da daje izjavu premijera, to je čovjek koji je 2016. napravio presicu i rekao da vraća INA u hrvatske ruke bez zaduženja. To je taj čovjek. A vidite gdje je na danas. Znači, gospodin Plenković je sa svojim ministrima do sad, odgovorno tvrdim odavde, napravio Hrvatsku zemljom prosjaka. A smanje 30% socijalno siromaštvo. Ne, vi ćete još malo imati 100% zaposleno, samo će nafaliti još milijun ljudi u državi. Rast plaće, rast mirovina. Da, ma kod nas su ljudi pobjegli od dobra iz države. Uvijek može bolje, ali ne možete tvrditi da smo stvorili zemlju prosjaka. Znači, mi smo jedina država na svijetu gdje ljudi od dobra bježe van. Razumijete? To je Hrvatska. A vidimo po anketama koliko ljudi misle da vi možete bolje. Ko će pregovarati sa sindikatima? Plenković. Kako će Plenković, šta će premijer dati sindikatima? Mislite, ali nema što? Može otići zadužiti državu još. Znači, pa ljudi moji, mi se samo zadužujemo. Da se samo zadužujemo, ne bi mogli ući u eurozonu, gospodine Spavić. Mi smo išli u eurozonu zato što smo morali, gospodine Paviću, nemojte lagati hrvatski narod. Ko da vas neko pita, hoćete vi ući u eurozonu ili nećete? Kad vam kažu da idete unutra, idete. Prestanite ga više obanjivati Hrvatsku. Nije tako, imate kriterije, pitajte potpredsjednika Evropske komisije Dobrovskisa. Kad je on bio predsjednik vlade, za četvrtu decimalu su imali jedan indikator. Gospodine Čuraj, čula sam vam, rekli ste, a joj, zašto? Nemojte to, pričajte nekom drugom. Dobro, dakle, generalno, znači, da ne ulazimo u euro, to bi bio veliki politički problem i jako bi se predbacivao vladi. Da nije Schengen tu, također. Da nismo ušli u Europsku uniju, sada kažemo, morali smo, pustili su nas, a toliko smo se napatili na tim pregovorima, zbilja smo prošli sito i rešeto. Dakle, to je jasno. Dakle, tu taj pozicija, ne možeš sad baš ti hvaliti nešto što je napravljeno, ali podaci su tu, što se tiče javnog duga, smanjuje se 74%. Dakle, gospodine Čuraj, gubimo stanovništvo, jel ste vi svjesni toga? Dobro, sad skačemo s teme na temu. A dakle, kad ćemo vraćati dug? Nije nam euro pao s neba, neko je morao nešto napraviti da bi se to dogodilo. Jesi, a kad ćemo dug vraćati? Dug vraćamo. A kako ćemo vraćati kad vraćamo 500.000 ljudi? Tako što se BDP raste, možemo ulazimo u euro. Tako što izbjegnemo i maksimalno ublažimo recesiju. Tako što niz stvari. Evo, samo jedna stvar, kreditni rejting. Rekordno visok. Šta što je to bitno? Sad to zvuči ovako građanima tako nešto, neki kreditni rejting. Naravno, to određuje koliko će se oni zaduživati. Ali šta drugo radi? Ako bi nam se podigao kreditni rejting za još jedan stupanj gore, došli u A, onda se oslobađamo mi za tržište za mirovinske fondove, recimo američke, gdje mogu normalno ulagati, jer to je njima limit. Dakle, tri minute do kraja emisije, možda i malo manje. Gospođa Ahmetović, vi ste članica Antikorupcijskog vijeća, bili ste danas. Što ste ključnoga čuli od Davora Majera? Dakle, samo još jedna potvrda da je Andrej Plenković nalogodavac izdaje nacionalnih interesa posredstvom potpisa. Ne možete tako govoriti. Gospodine Paviću, hoćete vi umjesto mene odgovarati? Ne, ali ne možete govoriti da ne premijer izdaje nacionalne interese. Pošto HDZ ovdje uređuje politiku, odnosno ovu emisiju, evo, ne uređuje možda uopće, da njega... nemojte to tako kazati, vama sam dala riječ. Ne uređuje nitko, hvala ja lijepa. Sam urednica emisije. Hvala izvolite. Lijepa. Mislim da vam je jasno. Dakle, još jednom, saznali smo, odnosno potvrđeno je da je Andrej Plenković nalogodavac izdaje nacionalnih interesa posredstvom potpisa memoranduma kojim je ugašena Sisačka rafinerija i Hrvatska nafta predana Mađarskoj. Osim toga, ono što je dodatno izneseno je da je taj potpis uzrokovan, odnosno motiviran i pritiskom iz političkih struktura da se prilikom odlučivanja o potpisivanju ili nepotpisivanju, odnosno gašenju Sisačke rafinerije, razmatra i kontekst ulaska u Schengen, odnosno gospodine u Paviću, OECD je li to tako bilo? Ne, apsolutno tako nije bilo. INA je, proces je krenuo još za SDP-ove vlade, to su bile poslovne odluke INA i MOL-a. Ne možemo govoriti da je premijer Plenković izdajnik i izdaje nacionalne interese kada upravo ova vlada je osigurala sva ta sredstva, razvoj Hrvatske, bori se za hrvatske građane, nije slagao. 2016. je najavio da nije neće, da će se osobno založiti da se Sisačka rafinerija ne zatvori. A onda je potpisao, odnosno naredio da se potpiše da se zatvori. Smo pogledali da nema ni socijalnog dijela, ni demokratskog, da ste ostali manje samo minute patrija, do kraja, gospodin Spajić, gospodin Čuraj, vrlo kratko, biste li podržali saborsko istražno povjerenstvo u INI, gospodin Spajić, pa gospodin Čuraj? Saborsko istražno povjerenstvo u INI, ja mislim da je bilo 2010. već osnovano.
Ja ću ga podržati, iako se već ono javno svugdje govori da kad hoćete nešto da ne istražite, osnujete povjerenstvo. Ja mislim, jako je malo vremena, ja ne znam, ne može se s ljudima argumentirano raspravljati. Ja vam se mogu zahvaliti što ste me pozvali u emisiju. Evo, nakon 60. puta, drugi put je bio Domovinski pokret. Molim vas, zamalo samo pazite kad zovete goste. Pazimo i na to, mislim da ti podaci baš nisu skoro slučni. Vama hvala, ali ja mislim da jesu. Dakle, mislim da niti antikorupcijsko vijeće, niti povjerenstvo ne može razriješiti, niti ne smije, čak ni zakonski, dok je istraga u tijeku, to moraju napraviti organi. Što se tiče toga kako je došlo do ovoga, vrlo jasno je napravljeno. Banke prijavljuju Uredu za sprječavanje novca sve transakcije, kliknu sve preko 200.000, ide tamo. Ured za sprječavanje sa samostalnim sektorom poreznoj, onda to filtrira, gleda i prosljeđuje dalje na postupanje. Tako i sada je bilo. Dakle, banke, ne znam jel neko uopće zna šta je ko gdje slao, to ide automatizmom. Ovo treba raščistiti, treba istražiti. Ja razumijem djelomično i frustraciju oporbe s obzirom na zbilja brojke koje su dobre. Teško je sad tu nešto predbaciti, završite, treba se naći. Generalno, mene isto frustrira to što trenutno ja ne vidim alternative. Evo, to je moj osobni stav, ja alternative ne vidim, a vjerojatno to i građani vidim. Hvala što ste bili gosti Otvorenog, sigurno ćemo još razgovarati. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Dragi gledatelji, hvala i vama što ste bili s nama, hvala što ste gledali Otvoreno i večeras. Želimo vam naravno ugodnu večer s programe Hrvatske radio televizije.